Nalazimo se na imanju Don Quixota u Šimunčevcu i u planu nam je izgraditi dječje igralište na ovom tu prostoru. Pa ćemo ga sad malo obići da vam pokažemo gdje bi što izgradili. Tu na ovom dijelu imali bi kuhinju, dječju kuhinjicu koju bi izradili dječju drvenu kuhinjicu koju bi se mogle održavati razne radionice. Odmah pored bi stavili 2 klackalice za djecu, a tu dalje penjalicu sa mrežom i odmah pored kućicu na drvetu, razne interaktivne igre, memory igru od velikih drvenih ploča na kojem se djeca mogla i u vanjskom prostoru zabavljati, igrati i učiti. Jedva čekamo realizirati to naše igralište pa da svi vidite kako će to super izgledati i da dovedete i svoju djecu.